Investitor Marko Balija poručio: ja nisam nikad nikome prijetio. U ponedjeljak na gradskom vijeću rasprava o tome tko će i po kojim uvjetima moći do POS stana. Nakon zabrane rada poslije ponoći, stožer ugostiteljima namjerava utišati i glazbu. Dragi gledatelji, dobar vam dan. Nakon što su iz grada Dubrovnika stigle ozbiljne optužbe kako je prijetnjama pokušao isposlovati lokacijsku dozvolu za projekt hotela Sumratin, investitor Marko Balija sazvao je vlastitu konferenciju za novinare na kojoj je poručio kako nikome nije prijetio, kako pravna tijela grada Dubrovnika ne govore istinu i ne rade svoj posao. Naravno, stigla je reakcija iz grada Dubrovnika. Robert Žarak. Marko Balija odgovorio je na optužbe gradonačelnika Frankovića, najprije na onu kako je prijetio njegovoj zamjenici Orlandi Tokić. Dužan sam jasno izjasniti se da u suštini nikada nisam nikome prijetio, niti prijetim, niti to moj opus modus operandi. Naši principi rada su uvijek zakoniti, transparentni i temelji se u suštini na znanju. Znači, prvu prijavu koju sam doživio od gospođe Orlande Tokić, to je lažna prijava koja nema nikakve utemeljenja. Ona se zasniva na mojim riječima koje su u principu odnose na molim te i u principu dosta mi je. Na gradonačelnikovoj preskonferenciji spomenuto je kako Balina predana dokumentacija nije bila u skladu s GUP-om. Balija je pak zamjenicu gradonačelnika optužio za utjecanje na rad samostalnih upravnih tijela. Ne može zamjenica gradonačelnika ulaziti u upravni odjel i govoriti da li je projekat sukladan GUP-u. To je ozbiljni problem, to je van statuta. To ne smije raditi. Možda može praviti nadzor, može praviti uvid, a ne može pisati što je van GUP-a i što su neispravnosti, da li je projekat sukladan posljednim uvjetima. Za to postoji odjel. U ovom trenutku odjel za promet. Radi se o raspolaganju zemljištem u vlasništvu grada. I to je glavni razlog zašto sam ja, službe, zamjenice i svi ostali sudjelovali u procesu. Jer se radi o zemljištu u vlasništvu grada, odnosno njegovih građana. Osvrnuo se i na rad privremenog pročelnika resornog gradskog odjela Zdenka Medovića, za kojeg smatra kako je zaslužio trenutačnu ostavku. Ovo je šokantna činjenica da gospodin Medović ne zna da je ministarstvo reagiralo. Znači, imamo dvije situacije. Ako stvarno on to ne zna, onda u principu daje krive informacije gospodinu Matu Frankoviću, na temelju kojeg čovjek dosao određeni sud. Krivi, da smo mi krivi, da kasnimo i lazimo neko sukoga. Ali ako zna, onda imamo drugi problem, zašto laže? Prvo, raspisan je natječaj za moje radno mjesto, tako za radno mjesto na kojem se trenutno ja nalazim, jer ja sam VD, znači može se javiti svako koga hoće, tako da sama ostavka kao ostavka nema smisla. I nisam prešutao činjenicu da je upućena požurnica, jer je evidentno da je gospodin Balija dobio zaključak od strane upravnog odjela, što znači da smo mi reagirali na požurnicu ministarstva. Osim prozvanih investitora, javnosti se obratio i vlasnik prozvanog medija. S indignacijom odbacujem sve optužbe izrečene na konferenciji za medije, kojima je cilj jedino i isključivo narušiti moj ugled i ugled medija u mom vlasništvu. Zbog potpunih neistina iznesenih u javnom prostoru, podnijećemo još dvije tužbe protiv dubrovačkog gradonačelnika Mata Frankovića. Na novinarsko pitanje tko mu je prijetio, Franković odgovara: evo, imate imena i prezimena nekoliko. Vidjeli ste, evo, jučer gospodin Balija izrekao cijeli niz prijetnja, pa gospodina Zovka smo već spomenuli. Ima tu još i nekih ljudi koji će vrlo skoro vrijeme se pojaviti. Afera Sumratin otvorila je Pandorinu kutiju. Pojavljivanje novih imena, tužbi i protutužbi svakako neće biti iznenađenje. Na sjednici gradskog vijeća u ponedjeljak na dnevnom redu naće se i rasprava o POS stanovima. Tko će imati pravo na dodjelu gradskih stanova i po kojim uvjetima, provjerila je Laura Domitrović. Grad će stanove davati u najam na 10 godina. Nakon tog vremena najmoprimac će stan moći otkupiti. Ja mislim da treba stimulirati mlade da oni ostaju, da nađu tu posao, da se ne događaju ovakve situacije.
POS-ovi stanovi su namijenjeni mladim obiteljima s djecom. Mladima se smatraju svi mlađi od 45 godina. Evo, ne mogu dobiti stanove ljudi stariji od 45 godina, je li to u redu? Nije u redu, nije u redu, trebalo bi ljudi dobiti, ljudi nemaju stvarno gdje ona živi. Danas je vrijeme tako da je sve preskupo, cijene su se u oblake. Osobe koje dobiju pravo unajmiti ovaj stan morat će ga 10 godina živjeti u njemu da bi dobili uopće pravo da ga kupe, a i kad ga kupe morat će živjeti još dodatnih 10 godina prije nego bi ga mogli ili prodati ili iznajmiti ili bilo kakvu radnju s njim napraviti. Tako da je to 45 plus ovih 20 godina zapravo jedan dosta dug period. Podnositelji zahtjeva za stan, kao i njihovi članovi obitelji, ne smiju u vlasništvu i suvlasništvu imati ni kuću, ni stan, ni zemljište. Na ovaj način, nadaju se u gradu, stanovi neće završiti u pogrešnim rukama. Ja živim u Zagrebu i moram reći da gore to nije dalo nikakvog rezultata. Jednostavno, ljudi su našli načina da to zaobiđu. Ne smije imati ni poslovni prostor, ni građevinsko zemljište, ni poljoprivredno zemljište većeg obuhvata. Isto tako, pokretnine koje imaju ne smiju prelaziti vrijednost od 500.000 kuna. Kako bi dobili stan, građani moraju imati prijavljeno prebivalište na području grada. Najmanje 7 godina i to neprekidno. Na natječaj se tako ne mogu prijaviti oni koji žive u okolici. Ne, to stvarno nema veze s vezom, mislim, to je onaj grad Dubrovnik, nebitno to je bila župa Mokošica Gruž ili... Na sjednici gradskog vijeća u ponedjeljak na dnevnom redu je rasprava o POS-stanovima, na koje će se prijedloge trebati potvrditi. Danas smo bili svjedoci kako je to kada ne rade telekomunikacije i kada ne možemo doći do žurnih službi. Jer od 10 sati i 30 minuta u cijeloj Hrvatskoj zabilježene su poteškoće pri uspostavi glasovnih poziva u mobilnoj fiksnoj mreži. Uspostava poziva bila je otežana, ali i komunikacija sa hitnim službama, policijom, hitnom pomoći te vatrogascima. Svi stručnjaci maksimalno rade na otklanjanju kvarova, a zbog svega su aktivirani i posebni brojevi hitnih službi. Tako se dubrovačke vatrogasce sada može dobiti na 020-325-325, policiju na 01-3650-065 te Zavod za hitnu medicinu na 095-502-0690. U Hrvatskoj je u posljednja 24 sata zabilježeno 135 novih slučajeva zaraze koronavirusom, što je aktivnih slučajeva u Hrvatskoj sada 1158. Među njima su 274 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 26 pacijenata, preminule su 3 osobe. U samoizolaciji su trenutno 8744 osobe. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 6 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Riječ je o jednoj muškoj i 3 ženske osobe iz Dubrovnika, jednoj ženskoj osobi iz Župe Dubrovačke te jednoj muškoj osobi koja nema prebivalište na području naše županije. Izliječeno je 7 osoba. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 17 osoba pozitivnih na koronavirus, od čega su na respiratoru 2 osobe. U samoizolaciji je 277 osoba. Ako niste znali, i glasna glazba pomaže širenju koronavirusa, barem tako smatra Nacionalni stožer civilne zaštite. Na njihovom stolu tako se nalazi nova odluka koja se tiče ugostitelja. Od njih će naime tražiti stišavanje glazbe u njihovim objektima. Reakcije ugostitelja donosi Laura Domitrović. Smanjenje decibela snizilo bi ton razgovora posjetitelja, a stožer tvrdi kako bi to smanjilo i snagu širenja virusa. Brojni građani još od početka epidemije šale, koronavirus voli zabave, a odluke stožera kažu to i potvrđuju. Ma to je bez veze. Zna se zašto je ugostiteljski objekat da se svira i pjeva, a ko će da plače i neka plače. Nema od toga ništa, to samo omladini bez veze. Životinu propaštaj. Virus korone širi se kaplično. Svako pojačavanje govora pomaže mu u širenju, što će pogotovo doći do izražaja kada zahladi i kada ljudi više borave u zatvorenim prostorima kafića, tvrdi stožer. Pa ne znam, ja ne znam koje su odim škole završili, ja bih samo volio pitati njega sutra kad ponovo pročita to što misli o svojoj izjavi. I toliko od mene. Nakon zabrane rada poslije ponoći, smanjenje glazbe je došao kao čavo u lijes ugostiteljima koji organiziraju zabave. Pa nisam za to stvarno, jer ja mislim da sam isto ugostitelj i smatram da ove mjere koje su sada da su dosta za nas ugostitelje.
Je li ovo bio jedan korak previše sad ovo stišavanje glazbe, je li to baš izmišljotina ili? Pa ja mislim da je. Idemo u neke, otvaramo neku kutiju u biti di nema kraja, biti na našu štetu ugostitelja. Buka od 100 decibela dopuštena je u noćnim klubovima, a u ugostiteljskim objektima dopušteno je do 65 decibela. Povećanje glasnoće za 35 decibela odašilje 50 puta više čestica. Zato neki ove mjere pozdravljaju. Ja radim na kruzeru, mi smo prebacili preko 5000 ljudi. Niko se nije razbolio, niko ne dobio, ali disciplina je bitna. I treba slušati stožer, rade dobro, do sad su radili super. Svjedok sam u 2:30 ujutro na pločama u kafiću, što se događa? Ludilo. Niko nema masku. Ima li to u redu? Da, u redu je. Tako bi trebalo. Evo što ja znam, treba. Vama to ne smeta? Ne smeta mi. Ja sam u gradu, živim u gradu, ne smeta mi. Stručnjaci upozoravaju kako bi zbog prevencije širenja korone trebalo ograničiti zborsko pjevanje, a preporučuju takozvane tihe zone u svim zatvorenim prostorima, poput čekaonica u bolnicama. Grad Dubrovnik, Caritas u Dubrovačke biskupije donirao je vozilo, što je donacija u vrijednosti od 200.000 kuna. Na svečanosti u Gospinom polju prisutni su se zahvalili molitvom, nakon čega je gradonačelnik Mato Franković ključeve vozila uručio zamjenici ravnateljice Caritasa Dubrovačke biskupije. Evo, suradnja grada Dubrovnika i Caritasa je uistinu dobra i kvalitetna. Ona se pokazala i vrlo bitno u vremenima korona krize, u onim samim početcima, lockdowna i svega onoga što je bilo. Caritas je tu odigrao sjajnu ulogu i ono što smo dogovorili i već i prije ove krize bili da grad Dubrovnik donira jedno vozilo Caritasu, vozila koje se nadam da će dugo godina služiti Caritasu i da će naravno nastaviti pomagati svima onima koji su od potrebe. Mi zahvaljujemo gradu Dubrovniku što je još jedan put izašao nama u susret i donirao nam nešto tako hvale vrijedno. Do sada je podržavao sve naše projekte i programe. Evo, mi se nadamo da ćemo i u buduće imati dobru suradnju kao što smo imali i do sada. Bolesti srca i kardiovaskularnog sustava vodeći su uzrok smrti u Hrvatskoj, ali i u svijetu. Na današnji dan, 29. rujna, već 20 godina, obilježava se Svjetski dan srca. Kelly Glavinić. Ovogodišnji Svjetski dan srca obilježava se uz slogan Koristi srce, kojim Hrvatski zavod za javno zdravstvo poziva ljude da obećaju sebi i svima oko sebe da će živjeti zdravijim načinom života. Radi se o tome da je potrebno imati jednu uravnoteženu prehranu, uglavnom kuhanu, mediteransku sa dosta voća i povrća, ribe. Bolesti srca i kardiovaskularnog sustava vodeći su uzrok smrti u Hrvatskoj, ali i u svijetu. U 2019. u Hrvatskoj iz tog razloga umrlo više od 22.000 ljudi. Tjelovježba je jako važna, ona mora biti kroz tjedan dana najmanje 3-4 puta, to mogu biti periodi od 20-30 minuta, ali je tjelovježba jako važna i svakako prestanak pušenja, reguliranje tjelesne težine. Prostor samog odjela se zbog epidemije smanjio, pa tako i broj pacijenata u krevetima. Mi smo prije imali oko 20 bolesnika, 18 na odjelu i 10 u koronarnoj, sada imamo duplo manje. I broj pregleda se smanjio, kako zbog straha od dolaska u bolnicu, tako i zbog smanjenog kapaciteta pacijenata koji se mogu primiti. Ono drugo, to su akutna stanja, ona sve dolaze kao i do sada, jer ako imate osobu, bolesnika koji ima prsnu bol ili neki akutni poremećaj ritma, on u svakom slučaju dođe u bolnicu, dovede ga hitna. Važno je napomenuti kako se za takve situacije prije išlo iz Dubrovnika. Kada dođe akutni infarkt, mi danas imamo dva interventna kardiologa koji će to zbrinuti. Odjel kardiologije u epidemiji na svu sreću nije imao zaraženih. Vikend je zaključio ovogodišnji Good Food Festival, a naša Mirela Zijedić nije propustila priliku kušati, ali i naučiti kako se spravlja soparnik, jelo koje je uvršteno na Hrvatsku listu zaštićenih dobara. Soparnik zeljanik ili uljenjak. Tradicionalno je dalmatinsko jelo od Blitve koje datira još iz 15. stoljeća. U Dubrovnik ga je za gladna nepca došla napraviti gospođa Mira iz sela Gata Srednjih Poljica, koja ga pravi već 21 godinu. Tijesto ide voda i sol i brašno naravno. A u sami u soparnik, sastojci soparnika su Blitva, kapula, to je crveni luk, u nas se u Gatima kaže kapula, crveni luk, bijeli luk i maslinovo ulje i sol.
I koliko dugo treba za pripremu i da onda iziđe iz peke? Pa pola sata, ali s tim da vatra na kominu gori sat vremena prije, jer mora biti cigla dosta ugrijana. Tete Mira ima i svoju malu pomoćnicu. Da, volim napraviti soparnike i ima jedne godine da sam počela. I ona, je li ti pomožeš ili ti baš sama ga napraviš? Ja pomažem sama. Kako to tvoje pomaganje izgleda? Pa dobro, samo malo valjam i blitvu namažem. Važno je učiti mlade naraštaje, jer jedino tako tradicija živi. Ja imam unuku koja ima sad 12 godina, ona sama sve napravi, stavi ga u vatru i sve. Nakon soparnika grlo treba zaliti i sa čašom vina, no kako kaže somelijer, kod tradicionalnih jela treba biti oprezan, jer vino nikad ne smije preći preko hrane. Soparnik ja sam odlučio spojiti sa jednim, rekao bi, malo lakšim bijele vino sa ovog područja. Konkretno radi se o sorti koja se zove Rukatac. Znamo da je to iz porijekla, iz vrste Malvazija, međutim Rukatac u ovom slučaju od vinarije Radovanović nam daje jedno vrlo lagano, elegantno, lijepo, lepršavo i svježe vino. Nakon niza sudjelovanja na Good Food Festivalu, na ideju o pripremi soparnika, bračni par Andrić došao je u dogovoru s turističkom zajednicom grada Dubrovnika. Tako na iznimno drago kada je žena pozvala one objeručke, prihvatila to, tako da jedan lijepo skroz, imamo skroz dobar osjećaj da će ovo sve biti dobro. I bilo je i više nego dobro. Zadovoljni gosti prepunih trbuha s osmijehom na licu lijepo su sebi zaokružili vikend nakon poljičkog soparnika i pomno izabranog vina. Iz sporta. Ponovno se slavi u judo klubu Dubrovnik 1966, jer su se iz Zagreba sa državnog juniorskog prvenstva vratili sa ukupno 6 medalja. Još jednom Petrunjela Pavić na juniorskom tronu Hrvatske. U finalu do 78 kg bila je bolja od zagrebačke kolegice Lorene Jerković. Pa mogu samo reći da sam zadovoljna s obzirom da mi je ovo zadnja godina juniora, tako da dobar zaključak za juniorsku sezonu. Kakve su bile borbe koje si imala? Prvo kolo sam bila slobodna jer sam bila nositelj, to jest favorit. Nakon toga imala polufinalnu borbu koja nije bila nešto pretežito teška i u finalu pobijedila predstavnicu Zagreba. To je to. Srebro je oko vrata odnio Josip Bulić, kategorija do 90 kg. Zadovoljan jesam s obzirom da je to prvo natjecanje nakon 8 mjeseci. Od samog početka sam imao dosta težak ždrijeb. Ali eto, na kraju to ispalo sve dobro, da je moglo bolje, moglo, ali eto, šta je tu. U Gospino polje donesene su i 4 brončane medalje. Bruna Bilić u kategoriji do 52 kg, Anđela Violić u kategoriji do 70, Luka Violić u kategoriji preko 100, Tenika Viđan do 63 kg. Novi izazovi očekuju ih već u vikendu pred nama. U Dubrovnik na Europski seniorski kup stiže Europska judo elita. Europski kup u Dubrovniku će biti i prvi službeni turnir međunarodni u svijetu i 150 natjecitelja iz zemalja iz regije. Bit će jedan jako kvalitetan turnir podijeljen u 2 dana i između ostalog doće i jaka hrvatska reprezentacija. A ovo je dubrovačka petorka za Europski kup. Petrunjela Pavić, Josip Bulić, Bruna Bilić, Luka Violić i Anđela Violić. Ekipa je za nadolazeći vikend spremna. Nadam se da ću što bolje odraditi to natjecanje i evo, valjda dobar rezultat, uvijek je tu, nadamo se što bolje, bez ozljeda naravno. Nekako će biti lijepo ovdje boriti se s obzirom na domaći teren. Da, to definitivno, uvijek je najbolje doma se bori, pogotovo zato što je ovo prvo natjecanje općenito u europskom judo turu i drago mi je što je doma. Spreman jesam, cilj je dati sve od sebe i onda će ispast najbolje. Pa smatram da jesam s obzirom da tijekom ovog prijašnjeg razdoblja, pošto nije bilo natjecanja i imali smo vremena za dobru pripremu i ovo državno je u biti bilo pokazatelj da smo spremni za natjecanje. A mi smo spremni za nove lijepe sportske priče dubrovačkih sportaša.
Nastavljamo sa sjajnim vijestima iz svijeta borilačkih sportova. Naime, dubrovački MMA teškaš Ante Delija potpisao je sa najvećom svjetskom borilačkom organizacijom UFC. Delija u karijeri ima omjer od 17 pobjeda i 3 poraza, a posljednjih nekoliko godina intenzivno trenira sa Krokapom. Već ima ugovoreni svoj debi, i to ne bilo kakav, budući ga odmah čeka velika prilika. 17. listopada na UFC-ovom Fight Islandu u Abu Dhabiju borit će se protiv Francuza Cyrila Ganea. Najvažnije servisne informacije i najave događanja pogledajte u Libertas Info. Zbog radova na niskonaponskoj mreži sutra u vremenu od 8.30 do 14 sati bez struje bit će Hutovska ulica kućni broj 3 i ulica Miroslava Krleže kućni broj 1 i 2. Također zbog radova bez struje će biti Zabrđe od 8 do podne, a Karasovići i Tušići zbog radova na trafostanici će biti bez struje od 9 do 13 sati. U Centru za mlade Dubrovnik u organizaciji Udruge za promicanje medijske kulture Luža održavat će se projekcije filmova bioetičke, društvene i socijalne tematike. Filmski susreti namijenjeni su mladima, osobito srednjoškolcima, a filmske večeri počinju danas početkom u 20 sati. Večeras će se prikazivati film o medicinski potpomognutoj oplodnji. Nakon svake projekcije održat će se i razgovor s gostima stručnjacima iz spomenutih područja. Dežurna ljekarna je Gruž. Po podacima Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, do danas je kao potporu poduzetnicima isplaćeno 6,6 milijardi kuna. Poslovne minute. Za lipanjske potpore ukupno je isplaćeno više od 304 milijuna kuna, i to za gotovo 80 tisuća zaposlenika, kod ukupno 18 tisuća poslodavaca, koji su se padom prihoda uklapali u kriterije. Prema najsvježijim podacima HZZ-a, za srpanje za potpore poduzetnicima isplaćeno od skoro 250 milijuna kuna. Isplate za kolovoz, kažu, još traju, a do sad je proslijeđeno više od 120 milijuna kuna. Mjere skraćivanja radnog vremena za srpanj koristila su 143 poslodavca, kojima je isplaćeno više od 15 milijuna kuna potpore, dok je za kolovoz do sada isplaćeno milijun kuna za 9 poslodavaca. Poslodavcima koji su zbog korona krize morali raditi skraćeno radno vrijeme, za srpanj je isplaćeno više od 185 milijuna kuna, a za kolovoz do sada nešto više od 100 milijuna kuna. Nedavno je odlučeno kako će se za potporu morati prijavljivati svaki mjesec posebno, pa su tako sada u tijeku prijave za potpore za listopad. Facebook je prije 10 godina bio potpuno drugačije mjesto nego danas, a mnogi se iz tog doba sjećaju virtualne farme koja je u to doba dominirala tom društvenom mrežom. No toj eri izgleda došao je kraj. Facebookov dizajn kroz godine mijenjao se nekoliko puta, dodane su brojne nove opcije, a zahvaljujući oglasima, promoviranim objavama i slično, ova društvena mreža danas Zuckerbergu zarađuje milijarde dolara. Također, Facebook je danas drukčiji jer korisnici više ne dobivaju gomilu poruka u kojima ih se poziva da virtualnim prijateljima pomognu izgradnji farme u tada iznimno popularnoj igri Farmville. Farmville je lansiran 2009. te ubrzo postao najpopularnija igra koja je početkom 2010. imala skoro 84 milijuna aktivnih korisnika. Objave o virtualnim farmama i pozivi u pomoć u to su vrijeme bili česti na zidovima korisnika Facebooka, no njena popularnost nije se dugo održala. Dvije godine poslije Farmville više nije bio najpopularnija igra te je pao na 7. mjesto po popularnosti na Facebooku, dok je 2016. ispao iz top 100 najpopularnijih igara na toj mreži. Iako Farmville nije ni blizu staroj popularnosti, u toj igri dalje uživa određeni broj korisnika Facebooka, no oni će svoje farme na internetu moći obrađivati još samo 3 mjeseca, jer s posljednjim danom ove godine više neće biti dostupan. Iz Adobe-a su već ranije najavili kraj podrške za Flash Player na svim internetskim preglednicima, pa su tako i iz Facebooka odlučili da više neće podržavati igre bazirane na Flashu, a upravo je na njemu bazirani Farmville. Iz Zinge, kompanije zaslužne za Farmville, najavili su kako će omogućiti kupovine unutar Farmvilla do 17. studenog. Nakon toga, korisnici više ništa neće moći kupovati u toj igri, te se moraju početi pripremati za kraj, jer od 31. prosinca Farmville će nestati s Facebooka.
Vrijeme je promjenjivo, ali danas i sutra očekuje nas nešto više sunčanih razdoblja. Vremenska prognoza. U nastavku dana djelomice i pretežno sunčano, vjetar slab i umjeren zapadni i sjeverozapadni, povremeno su mogući jaki udari. Najviša temperatura zraka između 19 i 22 Celzijeva stupnja, a temperatura mora 22 Celzijeva stupnja. Lapad 19, Gruž 22, Mokošica, Župa Dubrovačka, Gruda i Cavtat 20, te Gorica 16 Celzijevih stupnjeva. Korčula i Vid 20, Vela Luka i Lastovo 19, Mljet 17, te Ploče i Metković 18 Celzijevih stupnjeva. Sutra pretežno sunčano, lokalno može pasti malo kiše. Vjetar slab i umjeren sjeverozapadni i zapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom od 10 do 15, a najviša dnevna između 17 i 22 Celzijeva stupnja. U četvrtak pretežno sunčano s povremeno umjerenom naoblakom. Puhaće umjeren jugozapadnjak i jugo. Temperatura zraka u blagom porastu. Biometeorološke prilike će biti razmjerno povoljne. Osjetljivi meteoropati i kronični bolesnici još uvijek mogu osjećati tegobe uzrokovane vremenom, ali će one biti slabije izražene nego prethodnih dana. Dragi gledatelji, toliko za danas u vijestima. Vi svakako ostanite i dalje uz nas i naš program. Pratite nas na društvenim mrežama i na Libero portalu. Ugodan vam ostatak dana. Hvala na pozornosti i doviđenje.